Dobar večer, ja sam Anka Bilić-Keserović. Počinje Newsnight. Želim da vas obavestim da ću sutra ujutru zvanično podneti ostavku na mesto ministra saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Republike Srbije. Ne mogu da prihvatim krivicu za smrt 14 ljudi, jer ni ja, ni ljudi koji rade sa mnom nemamo ni trunku odgovornosti za tragediju koja se dogodila. Pala je tako prva ostavka zbog stravične nesreće u kojoj u petak zbog pada nadstrešnice na željezničkom kolodvoru živote izgubilo 14 ljudi. Ministar graditeljstva Goran Vesić prvi je političar koji je odlučio podnijeti ostavku. U suzama se oprostio od svojih kolega, odlazi iako tvrdi, kao što smo malo prije čuli, da ne prihvaća krivicu za ono što se dogodilo, nego eto to čini kao odgovorna osoba. Samo na sati dijela od izbora svih izbora, Trump ili Harris, Amerikanci odlučuju sutra, iako će se na pobjednika zbog kompliciranog načina glasovanja i tjesne utrke očito pričekati barem nekoliko dana. Mi smo uživo u jednoj od ključnih država, Pensilvaniji. U Newsnetu donosimo razgovor s jednim od Trumpovih pristaša iz Hrvatske, zastupnikom u Europskom parlamentu, Stevenom Bartulicom. Jedan od najuglednijih hrvatskih znanstvenika, Ivan Đikić, sa svojim timom došao je do još jednog važnog otkrića kada je u pitanju borba protiv karcinoma. Više će nam reći profesor Đikić, kojeg izravno uključujemo iz Frankfurta. I to nije sve. Ostanite uz Newsnet. Srbija je dočekala i to. Prvu ostavku nakon teške nesreće koja odnijela 14 života nakon što je u petak pukla nadstrešnica na željezničkom kolodvoru u Novom Sadu. Ostavku je podnio ministar graditeljstva Goran Vesić. Rekao je da to čini jer je odgovoran čovjek, a ne zato što se smatra krivim. Službeno ostavku će podnijeti sutra, a večeras ju je samo najavio. Želim da vas obavestim da ću sutra ujutru zvanično podneti ostavku na mesto ministra saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Republike Srbije. Kada Narodna skupština bude konstatovala moju ostavku, prestaću da obavljam funkciju u tehničkom mandatu. Ne mogu da prihvatim krivicu za smrt 14 ljudi, jer ni ja, ni ljudi koji rade sa mnom nemamo ni trunku odgovornosti za tragediju koja se dogodila. Siguran sam da će to da pokaže istraga koju vodi nadležno tužilaštvo, a kao što znate, prvi sam se odazvao pozivu tužilaštva kao ministar koji je nadležan za ovaj resor, jer ministarstvo na čije sam čelu želi da se utvrdi odgovornost za nesreću koja se dogodila. Ostavku podnosim kao odgovoran čovek koji želi da ličnim primjerom pokaže da u današnjoj Srbiji postoji moralna odgovornost zato što se takva strašna nesreća dogodila u resoru koji vodim. Zašto ne mogu da prihvatim krivicu? Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture apsolutno ni jednim svojim aktom nije moglo da utiče na projekat, kvalitet i nadzor radova na stanici u Novom Sadu. Iako je možda namjera vlasti da se ovom ostavkom umiri ogorčenu i ljutitu javnost, u Novom Sadu ne odustaju od sutrašnjih prosvjeda. Nikola Ristić iz grupe Sviće objašnjava kako će to izgledati.
Za sutra ja imam informaciju da se planiraju aktivnosti, ali ne mogu u ovom trenutku da vam kažem koje su, zato što će one biti isto ovaj na neki način simbolične, ali kao što smo najavili, ići ćemo gradacijski u sve radikalnije postupke, s tim da ne zavisi isključivo od nas, naša negde uloga koju mi prepoznajemo u društvu jeste da okupljamo različite aktere i da ih pozivamo na zajedničku akciju, tako da ne želimo da prisvajamo ni ovu tugu, ni ovaj bes ljudi, samo želimo da to kanališemo i da pozovemo aktera da rade zajedno, a ono što kaže Novi Sad, tako ćemo raditi svi. Predsjednica Narodne skupštine Srbije Ana Brnabić, koja je bila premijerka u vrijeme rekonstrukcije željezničke stanice u Novom Sadu, danas je rekla da očekuje i kaznenu i političku odgovornost za tragediju. Komentirala je i plakate u Novom Sadu s likovima premijera Miloša Vučevića i ministara Tomislava Momirovića i Gorana Vesića uz poruku "Korupcija ubija, odgovarat ćete". Premijer kriv. Bio je u to vreme. Sad da vidimo dakle, o kom vremenu se tačno radi, kada su nastali ti propusti. Da. Samo da vidimo o kom vremenu se radi, pa šta je bilo, šta je mogao da bude. Mogao je da bude gradonačelnik Novog Sada, koji sa tim projektom nema ama baš nikakve veze, osim što se radi u njegovom gradu. Znači, niti on je tamo nadzor, niti je građevinska inspekcija, niti on nešto može kao gradonačelnik, političar, nešto da radi, ali okej, hajde bio gradonačelnik. Šta je bio posle? Ministar odbrane. Ako je neki premijer odgovoran, onda sam to ja, koja sam bila premijer 7 godina. Ako hoćete predsjednika vlade, onda tražite moju glavu. Ne tražite glavu predsjednika vlade koji je postao nakon izbora 2023. predsjednik vlade. Amerika sutra bira Trump ili Harris u najneizvjesnijoj utrci do sada. Da bi netko od njih dvoje postao američkim predsjednikom, mora skupiti 270 glasova. Analiza Davida Čelijana. Here it is. The path to 270, the red states are in Trump's column, the blue states are in Harris's column for the purpose of this exercise, and we've got 7 remaining yellow toss-up battleground states. And as you know, those battleground states are razor thin. Look at these are a poll of polls in the battleground states. No clear leader in any of them, in any of these battleground states. So this is razor thin. So what is the path to victory for each candidate? Well, the Harris campaign will say that their best, most direct path to 270 electoral votes is through the blue wall. If she were to win Pennsylvania, Michigan, and Wisconsin, she'd be at 270 electoral votes and the next president. But what if Donald Trump repeats his 2016 victory in Pennsylvania? Then Harris drops down to 251 and she has to go hunting in the Sun Belt to find some more votes. Certainly, if she were able to flip North Carolina from red to blue this time, that would get her knocking on the door to 270. And then maybe Nevada behaves like it has for Democrats in recent cycles, and that would put Harris over the top in that scenario. What about Donald Trump's path? Well, let's reset the map. 7 yellow battleground states. And Donald Trump's most direct path is to hang on to North Carolina. That is the state he won by the narrowest margin 4 years ago. In fact, it's the only state he won of the 7 battleground states. And let's say he flips Georgia back. You'll recall he famously lost it by just fewer than 12,000 votes. So let's say that ends up back in his column. And let's say he does get that Pennsylvania victory repeated from 2016. That's it. He'll be at 270 electoral votes. He doesn't need any of the rest of the battleground states. But what if Harris does pull it out in Pennsylvania? Then where does Donald Trump go for the next 19 electoral votes? Well, even if he were to win Nevada and Arizona out west, that still would not get him to 270. He would need at least one of the other remaining so-called blue wall states, such as Michigan, and that would do the trick and get him over the top at 283. Mi ćemo sada i uživo do Vanje Kranic koja nas čeka u Filadelfiji. Vanja, traje borba za svaki glas, pa tako i za svaku državu, čiji će izborni glasovi biti ključni za pobjedu. Oboje kandidata itekako uzduž i poprijeko obilaze ključne države i šalju završne poruke, tako je bilo i danas.
Je, tako je, ovdje u Filadelfiji još se očekuje početak tog završnog skupa kojeg treba održati Kamala Harris. Ona još nije stigla, neće doći još satima, dakle tek nešto kasnije se očekuje. Međutim, ovdje zapravo već satima u redu stoje brojni njezini simpatizeri, strpljivo čekaju kako vrijeme prolazi. Zapravo sve ih je više i više, više desetaka tisuća ljudi se ovdje očekuje. Očekuje se također i koncerti određenih zvijezda, Lady Gaga, pa Ricky Martin, bit će ovdje i Oprah. Dakle, brojne zvijezde dovodi Kamala Harris. Vidjet ćemo što će svim tim okupljenim ljudima ovdje na tom završnom skupu poručiti Kamala Harris. Ona je, znamo, u kampanji često na svojim skupovima govorila i kritizirala Donalda Trumpa. Kritiziralo ju se da čak više govori o njemu nego o vlastitim politikama. Međutim, evo jučer na održanim skupovima nije ga spomenula, niti jednom slala je poruke puno pozitivnije. Vidjet ćemo hoće li tu strategiju zadržati i ovdje danas na ovom završnom skupu. Naravno, ovdje trenutno nema Trumpovih simpatizera. Povremeno u automobilima prođu, onako tim automobilima koje su okićeni njegovim zastavama, pa potrube, ili prođu biciklisti koji zvikuju njegovo ime, međutim ovdje masa na to uopće ne reagira. Naravno, njegovi pristaće će se također imati priliku okupiti u Pennsylvania, jer i on danas ovdje održava jedan skup. Završni bi trebao biti u Michiganu. Jedan je održao već u Sjevernoj Karolini, dakle to su također te ključne države za ovu trku. U Sjevernoj Karolini Trump je zapravo govorio više manje o onim stvarima koje smatra svojim najvećim adutom, to su ekonomija i naravno ilegalna migracija. Danas je spomenuo da bi nametnuo carine Meksiku jer ih smatra krivcima zato što Sjedinjene Američke Države imaju tako veliki broj ilegalnih migranata. U svakom slučaju, već danima ponavljamo kako je ova trka prilično tjesna, što na nacionalnoj razini, što u ovih 7 ključnih država. Vidjet ćemo kako će se sve skupa raspasti i vidjet ćemo koliko će dugo ovoga puta i Pennsylvania brojati glasove. Mi smo danas o tome razgovarali i sa Stivom Rukavinom, koji je inače i predsjednik Asocijacije hrvatskih Amerikanaca, pa evo što on misli. There's less mail-in ballots this year, ova godina, because it's not a pandemic, so there's only 2 million. But there will be over 1 million ballots that need to be counted on Wednesday. That will be more 60% Democrats. It's only 32% Republicans. So in 2020, Joe Biden didn't take the lead in the election in Pennsylvania until Thursday. So at midnight on Tuesday, Donald Trump, the ex-president, will probably be ahead by 4 or 5 percentage points. But when the ballots are counted all day Wednesday and Thursday morning, you will see, I think, the Democrat ticket surging ahead and winning a close election here in 2024. I would hope by Wednesday night, but it could be Thursday morning. It will not be Saturday like 2020. Dakle, prije 4 godine ovdje se 4 dana su se brojali ti glasovi, što je naravno Donaldu Trumpu bilo sasvim dovoljno da tvrdi da su izbori namješteni, odnosno ukradeni bez bilo kakvog dokaza, iako je na čelu izbornog stožera bio tada, a bome je i danas, jedan republikanac, tako da se izborni odbor ovdje sada nosi ne samo sa nepovjerenjem dijela republikanaca prema izbornom sustavu, nego i sa fake newsom, a i sa prijetnjama izbornim radnicima. Hvala ti, Vanja, za večeras. Bila je ovo uživo iz Filadelfije. Vanja Kranic. Američki izbori prate se u svakom kutku svijeta, pa tako i u Europi. Iako službenim Briselom kruži bauk moguće Trumpove pobjede, naravno da ima i onih koji ga zdušno podržavaju i očekuju njegovu pobjedu. Jedan od gorljivih Trumpovih pristaša je i hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu, Steven Bartulica, s kojim je danas razgovarao Igor Bobić. U Europskom parlamentu prvi je dan saslušanja budućih europskih povjerenika, njih 26. U nekoliko dana, počevši od danas, izići će ovdje pred nadležne odbore i reći kako su se pripremili za svoje portfelje koje im je dodijelila predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen, koja je na dužnost izglasana još u srpnju. Danas su 4 povjerenika izašli pred europarlamentarce, sutra će ih biti 6, onda opet
dan posle 6 i u četvrtak 4, da bi kao šlag na kraju došli 12. studenog izvršni potpredsjednici Evropske komisije, njih šestero. U svemu ovome sudjelovao je i europarlamentarac iz stranke Domino, Stjepo Bartulica. Dobro večer, dobrodošli gospodine Bartulica. Dobro večer, hvala na pozivu. Jedno ste saslušanje obavili i to kao član nadležnog odbora za kulturu. Tu se radi o povjereniku Smalte Glenu McLeafu. A sad idete na drugo, ovaj se razgovor kasnije emitira, pa će to još i trajati tada. Što ste doznali novoga, jeste li što doznali, s obzirom na to da ste i postavili pitanje gospodinu McLeafu? Moje prvo iskustvo, dobro je to da se omogućuje nama da postavljamo pitanje. Po meni su pravila malo prekruta. Volio bi da je malo dinamičnije i da zastupnici imaju prostora za podpitanja i da ako žele neko pojašnjenje, da imaju priliku za to. Ja sam imao minutu i onda slušao odgovor od 2 minute. Ono što je bitno je da sam se još jednom uvjerio da se zaista radi o woke komisiji. Dakle, gospodin koji bi trebao biti povjerenik, McAuliffe sa Malte, nije bio u stanju odgovoriti na pitanje što je žena i da li bi muškarci trebali se natjecati u ženskom sportu. Dakle, odgovor je bio ispod svake razine i to upućuje na to da su stvari, nažalost, takve da, rekao bi, ljudi koji nisu kompetentni, rekao bi na neki način podkapacitirani, ulazu na najviša mjesta. Kako ste vi bili zadovoljni s njegovim odgovorom? Očito niste zadovoljni, a što su rekli ostali? Pa lijevi zastupnici su podržali što je rekao, u biti nije odgovorio na pitanje. Moji kolege su meni čestitali. Ipak treba izravno neke stvari reći i pitati. Mislim da to građani i očekuju od nas. Ova pravila, kažem, stvara se dojam da neka imenovanja su unaprijed dogovorena i onda ove grupacije na neki način u rukavicama sudjeluju u ovim saslušanjima. Da, vi ste tu negdje između Europski konzervativci i reformisti, da. Socijalisti i pučani su, kažu, sve dogovorili. Očekujete li vi tu neka iskakanja? Kažu da zbog toga da komisija stupi na dužnost 1. prosinca, tu neće rušiti jedni drugima kandidata. Da. Do sada obično su jedan ili dva otpala, tako da to bi se moglo i opet dogoditi. Ako se to dogodi, onda se ulazi u neizvjesnu situaciju gdje pojedine države moraju novoga povjerenika ili povjerenicu imenovati. To žele izbjeći. Prema tome, recimo, ja očekujem dosta ovako napete situacije sa slovenskom predloženom povjerenicom Marta Kos. Ona, čini mi se, je iz više razloga vrlo sporna. Tu bi se stvari mogli zakomplicirati, ali i kod drugih. Međutim, ove velike grupacije imaju interes da se ne zakomplicira stvar i da zaista dobijemo novu komisiju do 1. prosinca, pa ćemo vidjeti. Dobro. Onda kakvog to sve skupa smisla ima ako je tako unaprijed dogovoreno, a i s obzirom na činjenicu da se ističe kako je to jedna od rijetkih stvari koje Europski parlament ima na raspolaganju da utječe s obzirom na to da dobije na gotovo iz Europskog vijeća ili iz Europske komisije stvari. To je dobro pitanje. Ja sam svakako da se jača ulogu ove institucije. Mi smo ipak demokratski izabrani, ovi povjerenici, ako su dovoljno iskusni i podobni, mogu biti imenovani ispred svojih država i onda dođu na čelna mjesta u Briselu. Mislim da treba više odgovarati i ljudima, građanima, pa i nama. Zato bih volio da ovo malo duže traje. U Americi, na primjer, važna imenovanja znaju trajati saslušanja danima. Prema tome, ovo sve svesti na 2 tjedna, čini mi se, će sve dovesti do toga da će se žuriti i da će sve biti na neki način jedna formalnost. Što je s hrvatskom povjerenicom, odnosno kandidatkinjom Dubravkom Šuicom? Nećete glasati za svaku ponaosob, se ne glasa, više to rade koordinatori za pojedinoga
dakle, kandidata. Vi ste svoje učinili kad je bilo glasanje Ursula von der Leyen, niste nju podržali osobno. Hoće li ona imati problema zbog ovih nekoliko stvari koje su na zadnje izašli u javnost, poput teksta Der Spiegela o lobiranju ili teksta o troškovima putovanja? Očekujem da će sigurno biti pitanja o tome, sigurno. Ja smatram da je Hrvatska mogla bolje, mogla se izboriti, da tako kažem, za konkretni resor, evo primjerice poljoprivreda. Mislim da smo pokušali izlobirati takav resor, ili ribarstvo, gdje sam isto član odbora. Mislim da je naša vlada mogla to dobiti, ali nije. Sad se postavlja pitanje, čak ako prođe, kakve korist će imati hrvatski građani od njezinog resora za Mediteran i djelomično demografijom će se baviti. Dakle, to su važna pitanja. Ja vidim kako i male, relativno male članice se bore da dobiju što važnije resore, a čini mi se da je Hrvatska tu, rekao bi, propustila priliku. A radi li se tu o osobi Dubravke Šuice ili nedostatku lobiranja ili nečemu trećem? Pa rekao bi, čini mi se, moj dojam je da se stvorio novi resor zbog nje. Dakle, nismo imali povjerenika za ta pitanja do sada. Ova, rekao bi, tradicionalno jaka mjesta u komisiji, mislim da gospodin Plenković ima dovoljno staža kao premijer da je mogao izboriti i takvo mjesto. Gledajte, poljoprivreda, na primjer, je izuzetno važna i nama, kao i ribarstvo. I mislim da tu Hrvatska u budućnost treba staviti fokus, a ne na neka opća pitanja. Recimo, pitanje Mediterana, to dugo neće se riješiti. Ako ona prođe, ja ju želim svako dobro, ali kažem, mislim da u tom cijelom procesu Hrvatska je mogla bolje. Kažu iz HDZ-a kako se radi o važnom resoru, kako tu još ima i demografija koja je ostala njoj, da su tu i migracije, da je tu i vanjska politika. Pitam neke od zastupnika, pa dobro, hoće li onda, ne znam, visoka predstavnica za vanjsku politiku i sigurnost biti njoj nadređena? Kaže da ne, da će se samo ispreplitati njihovi resori. Vjerujete li vi u to? Gledajte, ja ne znam na kraju kako će to ispasti, ali ponavljam, Hrvatska ima vrlo konkretne interese i u poljoprivredi, i u ribarstvu, i na drugim područjima. Mediteran i migracije, to je jedno vrlo kompleksno pitanje gdje, rekao bi da je potrebno dati dužnu pažnju tome, ali nisam vidio primjerice za demografiju ni jednu novu ili originalnu ideju kako bi u Briselu se moglo time se bolje nositi. Prema tome, skeptičan sam i dalje, ali evo, dopuštam da ako prođe, da imaće novu priliku, ali kažem, iz prošlog mandata po mom sudu nije ostavila neki značajan trag. Prebacimo se na drugu temu, jer sve ovo događa se u jeku praktički zadnjih sati prije održavanja američkih izbora. Što vam se čini? Miriše li vam na pobjedu Donalda Trumpa ili Kamale Harris? Gledajte, to je veliko pitanje i pomalo nezahvalno baš dati prognozu, ali meni se čini i ponavljam da u odnosu na prije mjesec dana sav zamah je na Trumpovoj strani. Dakle, odradio je vrlo dobru kampanju kroz 10. mjesec, puno bolju od Kamala Harris. Rekao bi, bez ove medijske podrške koje na neki način je štite, već bi davno ovo bilo gotovo. Prikazuje se da je gotovo mrtva trka, međutim, ono što ja pratim, pa gotovo ovi koji su objektivni i prilično dobro pogodili prošle izbore 2020. daju veliku prednost Trumpu. Vidit ćemo. Dobro, imate i obiteljsko iskustvo na koncu, da. Pa znate kako dišu ljudi tamo. Da, pa evo, Hrvati, što se tiče naših ljudi hrvatskih korijena koji su u Americi, sigurno su više za republikance. Mislim da ti glasovi će puno značiti, primjerice u Pennsylvaniji. Na kraju ove nacionalne ankete nisu toliko bitne, nego ishod u
takozvanih swing states, te neopredijeljene države, njih 6-7, gdje po svemu sudeći Trump ima ipak prednost. Vidit ćemo, on treba od njih 7-5 dobiti i izgleda da je to vrlo realno, ali vidit ćemo. Mislim da će biti neizvjesno. Ono što ne bi bilo dobro je da danima traje i da se ne zna ishod odmah brzo, nego da to traje. To ne bi bilo dobro za Ameriku. Sve oči su ovdje iz Brisela uprte, jesu. Također u Washington, jesu. S obzirom na najave Trumpove. Što bi donijela njegova pobjeda u tim odnosima kad se radi o pitanju migracija, odnosa prema Kini? Znamo da je spominjao uvođenje carine od 10 do 20%, pa i na evropske proizvode, Ukrajina, tih nekoliko stvari. Ovako, ja bih rekao dvije stvari. Evropa i Amerika su upućene jedna na drugu i mislim da to će tako ostati. Što se tiče nekih odnosa, sigurno će biti veći naglasak da evropski partneri preuzmu veću odgovornost na neka područja, primjerice obrane. Dakle, Trump će inzistirati ako pobijedi kao i prije da bogate evropske članice NATO-a, na primjer, izdvajaju više za obranu. To bi moglo i biti dobro za Evropu da konačno preuzmu veću odgovornost za ono što se događa ovdje, pa i u Ukrajini, umjesto da prepuštaju sve Washingtonu. Što se tiče trgovine, rekao bi da je dobro i to što najavljuje oštri smjer prema Kini. Ta zemlja ne krije svoje ambicije u svijetu, ima ozbiljne poluge, pa i u Hrvatskoj. I mislim da moramo biti jako oprezni da danas sutra ne bude prekasno. Dakle, suradnja da, trgovina da, ali po, rekao bi, pravednijim uvjetima. Čini mi se da Kina, pogotovo iz ovih zelenih takozvanih politika, izvlači veliku korist, tako da evropske kompanije i autoindustrija se više ne može nositi s time i Evropa je zapravo stvorila sama sebi problem. Dakle, uz ovu ste tezu da bi ovo mogao biti pozitivan šok pobjede li Trump? Za Evropu. Tako, da sazrije. A nema straha od toga da on te transatlantske veze toliko naruši da ih praktički prekine? Previše je važna Evropa. On je i svjestan važnosti novih članica, dakle u prvom mandatu je posjetio i Poljsku i druge zemlje, ne samo tradicionalne partnere SAD-a. Prema tome, mislim da sve ukupno ne trebamo se bojati. Hrvatska treba, međutim, jako veliki trud uložiti da stekne povjerenje sa novom administracijom. Mislim da smo propustili priliku prošli put i ne bi bilo dobro da istočni susjedi imaju veću korist eventualno od njegove pobjede od nas. Dakle, ja vrlo intenzivno na tome radim i mislim da Hrvatska mora, kogod bude u Bijeloj kući, razvijati dobre odnose s Amerikom. Dakle, nema straha da će Vučić bolje kotirati kod Trumpa, pobjedi li on nego Hrvatska? Ja ću sa svoje strane sve učiniti da tako ne bude, ali vidimo da druge zemlje aktivno lobiraju, tako moramo i mi. Dobro, pratit ćemo naravno sve to sljedećih dana. Biće još prilike za razgovor u našem programu. Hvala vam. Hvala vam. Evo toliko za prvi dan saslušanja u Europskom parlamentu. Sve se nastavlja sutra. Dubrovka Šuica, kandidatkinja Hrvatske za povjerenicu za Mediteran, na rasporedu u 14.30. To sve prenosimo i u našem programu, a prije podne svakako se javljamo s gostima ovdje iz Brisela. Sabor sutra nastavlja s radom i to s novom sjednicom, pa će prije podne obilježiti tradicionalni aktualac. Vladajuća većina s druge strane i dalje se trudi držati temu oko N satu misije u eteru, pa je danas organizirana sjednica Odbora za obranu, a o njoj je na dugo i široko govorio i premijer nakon sjednice predsjedništva HDZ-a. S obzirom da je prošloga tjedna zamjenik glavnog tajnika NATO-a Boris Ruge rekao da vlada ima sve informacije vezano uz pad drona prije više od 2 godine, premijer se pitalo što on o tome zna. Mi nećemo dopustiti da se Milanović i njegovi jataci izvuku iz ove sramote sa dezavuiranjem hrvatskog kredibiliteta u NATO-u tako što će angažirati
eksperta za sve, a to je Bulj, da postavlja u ime njega neka pitanja tamo. Koliko je meni poznato, a ja to moram priznati da pretpostavljam da bih znao, nema nikakvog pismenog očitovanja NATO-a o bilo kojoj temi. Ukrajina nikada nije dala svoj definitivan stav kako se to dogodilo. Da li postoje neke analize ovako ili onako, to je moguće, ali neka ovi isti koji to pitaju postave upit VD-u, glavnog tajnika, zamjenika glavnog tajnika NATO-a, odnosno neka pitaju A. briselskog čatu ili trgovačkog putnika iz Brisela. Neka oni pitaju. Šta pitaju nas? Hoćete li možda tražiti vi nekakvu dodatnu informaciju? Da, mi smo pitali ukrajinsku državu da nam kaže što je bilo, koliko je meni poznato. Ukrajinska država nam nikad do sada nije kazala što se dogodilo. Da li postoje nečija analiza, spekulacije kako se dogodilo, to je nešto drugo. Ali čvrstu informaciju A, bila je greška, B, bila je namjera, ja je nikad nisam vidio od onih ko odakle je dron krenuo. U nastavku Newsnighta slijede ipak pozitivnije teme i razgovori. Uskoro će nam se pridružiti profesor Ivan Đikić, naime međunarodni znanstveni tim pod njegovim vodstvom i vodstvom Goethe sveučilišta u Frankfurtu identificirao je mehanizam preko kojeg tumorske stanice izbjegavanja imunološkog odgovora organizma te ubrzano rastu i metastaziraju. Rad je objavljen u online izdanju prestižnog znanstvenog časopisa Cell. Znanstvena studija istraživala vezu između autofagije, staničnog procesa samojedenja i sposobnosti imunološkog sustava da prepozna i napadne stanice raka. O ovom važnom otkriću, kao što sam rekla, razgovaramo s profesorom Đikićem koji nas čeka u Frankfurtu. Dobro večer i dobrodošli. Dobro vam večer. Možete li nam objasniti u najkraćim crtama što ovo otkriće točno znači, do kojih ste spoznaja došli kada su u pitanju tumoru i naš imunološki odgovor? To je jedna od vrlo važnih tema u liječenju i uspješnost borbi protiv tumora. To je odnos između imunološkog sustava i promjena koje se događaju stalno u tumorima. I upravo radi toga ta tema je vrlo teška i trajanje studije bilo vrlo dugo. Mi smo pokušali razumjeti što se promijeni kod tumora da izbjegne uspješnost našeg imunološkog sustava koji svakodnevno uklanja tumorske stanice. Otkrili smo jedan mehanizam pomoću kojeg se antigeni tumora stavljaju na njihove stanice i preko toga imunološki sustav ih prepoznaje. I kada tumor to zaustavi i ne dopušta da se antigeni prezentiraju prema imunološkom sustavu, to se zove evazija ili izbjegavanje imunološkog odgovora od strane tumora i na taj način se tumori brže šire, metastaziraju, jednostavno više nisu pod pažnjom našeg obrambenog sustava. E sada, kako se vaša nova saznanja mogu dalje koristiti u medicini, odnosno farmakologiji i u razvoju naravno i novih protutumorskih lijekova? Da stvorimo lijek protiv tumora ili metodu uspješnijeg liječenja, moramo prvo razumjeti tumor, moramo pronaći njegovu slabu točku, moramo validirati to i tek onda početi stvarati lijekove. I mi smo u ovoj studiji uspjeli napraviti sve do početka stvaranja lijekova. Sada znamo da postoji terapijski cilj, a to je jedna od molekula koju smo otkrili da kontrolira taj imunološki odgovor i sada možemo preko novih terapijskih metoda ciljano terapijski uništiti te molekule unutar tumora i na taj način potaknuti imunološki sustav da uništi i ubije tumore. I za to će trebati određeno vrijeme, ali ono što je vrlo velika vrijednost ovog otkrića je da sada razumijemo, znamo mehanizme i možemo na različite načine taj mehanizam pokušati promijeniti. I druga važna stvar je da tumori kontinuirano razvijaju rezistentnost, otpornost na nove metode liječenja kojima ih stalno stavljamo pod pritisak. I upravo radi toga danas imate veliki broj tumora koji se i ranije pojavljuju, koji su puno agresivni i koji više ne djeluju na poznate metode liječenja. I sa ovim novim otkrićima mi stvaramo novi dijafazon potencijalnih terapija pomoću kojih možemo kombinirano djelujući sa poznatim kemoterapijama ili pametnim lijekovima sudjelovati i sada sa pojačavanjem imunološkog sustava protiv tumora. U ovom slučaju otkrili smo tumore jetre kao vrlo, vrlo osjetljive na taj imunološki napad, ali prema novim studijama idemo i prema drugim tumorima i vjerujem da će taj mehanizam biti djelotvoren i kod drugih vrsta tumora.
Sami ste spomenuli da ste dugo radili na ovoj studiji, točnije 7 godina. Zašto je potrebno tako puno i vremena i truda da bi se napravio značajan skok u borbi protiv ove najteže bolesti? Upravo radi dinamičnosti promjena koje tumori uspijevaju, znači njihova evolucija je 1000 puta brža nego evolucija bilo koje naše stanice u organizmu. I zbog te evolucije tumori vam se mijenjaju unutar 5 godina značajnije. I da biste vi mogli shvatiti te promjene, morate ih studirati kroz taj vremenski period. I zato je jedna studija trajala dugo, pokušali smo koristeći i podatke pacijenata i stvarajući eksperimentalni model životinja kod miševa, napravili smo dokaze koji su nepobitni i koji nam pokazuju da je sada ovaj mehanizam koji smo otkrili važan i da ga možemo terapijski djelovati. I sada, nakon što smo 7 godina trebali da dođemo i ulovimo tu jednu dinamičku fazu odnosa između imunološkog sustava i tumora, sad možemo kemijskim novim sredstvima djelovati na to i pokušati prekinuti taj jedan ciklus gdje se tumori izbjegava imunološki sustav i potaknuti imunološki sustav bude bolji. E sada, što je potrebno dalje da bi se vaše otkriće razvijalo? Već smo krenuli u suradnju sa biotech i farma kompanijama. Potrebna je suradnja i jedan dio ovih 7 godina je bilo i uspostavljanje suradnje sa različitim disciplinama. Koristimo se ljude iz matematike, računarskih znanosti, sve do klinike. A sada nam je potrebna i suradnja sa farma industrijom i biotehnološkim kompanijama koje nam mogu pomoći da to znanje, taj mehanizam, što prije prebacimo u primjenu. I upravo ta suradnja danas između industrijskih partnera i akademije je nešto što je puno, puno bolje nego prije 5 ili 10 godina. Ta suradnja je na istim principima, imamo svi interes za što prije potaknemo razvoj i prijenos otkrića u primjenu. I upravo kroz tu jednu suradnju u jednoj mreži izvrsnosti koja se zove Proxidrax, ovdje u Njemačkoj, koja nas financira Njemačka federalna vlada, napravili smo takvu jednu mrežu i upravo radimo na tome da kroz tu suradnju sada ovo otkriće prebacimo ne nakon 10 godina, nego vjerujemo nakon 3 do 5 godina će biti klinički testirano. Iako medicina brzo napreduje, i dalje su tumori i karcinomi jedni od vodećih uzročnika smrti, tim više je prilično odjeka imala ova vijest ali i ova vijest prije godinu dana da su američki znanstvenici razvili lijek u obliku tablete koji je u predkliničkim ispitivanjima uništavao sve čvrste karcinome i ostavljao zdrave stanice. Imate li informacije što se u međuvremenu događa s time, što su pokazala klinička ispitivanja i u kojoj fazi to otkriće? Ovom otkriću iz Amerike o kojem pričate, kliničke studije su počele prije godine dana i one vam najmanje traju od 3 do 5 godina. Tako da je prerano govoriti o tome kakvi su rezultati, jer ih jednostavno ne znamo. Svi klinički pokusi su vrlo tajni i niko ne zna, ni liječnici, ni farma industrija, ne zna se tko prima koji lijek. Tako da moramo pričekati. Ali ono što je poznato, da danas koliko god tumori postaju raznolikiji i opasniji i pojavljuju se ranije, toliko i znanstvena otkrića prate taj ritam i stvaraju se ne jedan, ne dva, nego deseci, nekoliko lijekova koji se godišnje testiraju i upravo kroz taj jedan proces testiranja i onoga što jednostavno djeluje dobro koje se mora maknuti i onog što djeluje, mi stvaramo nove lijekove. I upravo radi toga je cijela medicina uspješnija, značajno uspješnija u borbi protiv tumora. Normalno je da ljudi očekuju kompletno izlječenje, ali to je nerealno s obzirom na prirodu razvoja tumora. To su naše vlastite stanice. Prema tome, mi moramo tumore prihvatiti kao nešto će se uvijek pojavljivati, moramo naći mehanizme kombiniranog liječenja da ih napravimo kroničnim bolestima i na taj način postignemo veliki uspjeh. Tako da ljudi preživljavaju ne samo 3 ili 5 godina, nego 10, 20 godina i to je ogroman lijek u borbi protiv tumora. Kada je inače riječ o ovoj vrsti istraživanja i ispitivanja, u koji se sve parametri uzimaju u obzir, odnosno kako se provjerava učinkovitost? Najvažnije je slijepi klinički pokus na dosta velikom broju pacijenata, tako da možemo kroz period od recimo 2 do 4 godine pratiti kolika je realna statistički značajna uspješnost tog lijeka u usporedbi ne sa placebom, što je prazan lijek, ne daje se ništa, nego usporedbi sa najboljim lijekom koji danas imamo koji liječi, na primjer, tumore pluća ili tumore dojke ili tumore jetre.
Znači, vi morate stvoriti novi lijek koji će biti bolji nego što je standard koji imamo danas. I to je stvarno teško, jer smo postigli dosta već veliku razinu. Sada svi novi lijekovi koji se moraju odobriti, moraju biti značajno bolji. I upravo radi toga, ne samo da je to dugotrajan proces, nego je stvarno težak proces da se naprave bolji lijekovi. Međutim, znanstvenici ne posustaju i to je stvarno se lijepo vidi sa tehnološkim probicima od Nobelovih nagrada koje su dodijeljene u zadnjih par godina, ne samo sa novim terapijama koje djeluju kao degradacijski ciljevi tumorskih markera, nego i messenger RNK tehnologija koja je stvarno danas jedna od vodećih tehnologija u razvoju cjepiva protiv tumora. Na taj način mi cijepimo ljude unaprijed tako da znamo da njihovi tumori će biti uništeni od njihovog imunološkog sustava. Tako da je taj tehnološki napredak sa svih strana vam se mijenja brže i brže i onda možemo i u tim kliničkim pokusima biti uspješniji nego standardne terapije koje danas, do danas imamo. Mm-hmm. Svojedobno ste upozorili na jedno važno pitanje koje je neizbježno kada se razvija neki lijek ili se pojavi novo otkriće. To je pitanje koje muči svjetsko zdravstvo. Hoće li se farmaceutska industrija odreći dijela ogromnog profita za jednu tabletu, jedan lijek? Kažete da je ta suradnja sa farmaceutskom industrijom sve bolja, međutim i dalje očito taj profit nekako uzima primat. Vrlo važno pitanje. O tome se dosta razgovara i dok god naše vlade i dok god države neće regulirati tržište lijekova sa time da naš zdravstveni sustav regulira maksimalnu cijenu, opravdanu cijenu, farma industrija ima blanko kartu da stvara cijene kakve ona želi. I to nije problem farma industrije, jer oni imaju interes zarađivati. Problem je našeg društva da moramo postaviti zdravlje kao jednu socijalnu komponentu koja je regulirana od strana vlasti, da mogu svi članovi društva imati bazičnu, uspješnu zdravstvenu zaštitu. I sad, farma industrija je također u određenoj krizi, jer i njihovi znanstveni pogoni više ne stvaraju toliko novih lijekova kao što su navikli. I sada imate suradnju između akademija, biotehnoloških kompanija koje su puno dinamičnije, brže razvijaju nove avenije, nove metode i stvaranje potencijalnih novih lijekova i kroz tu suradnju farma industrija se odriče dijelom svog vlastitog dominantnog položaja i vjerujem da ćemo za sljedećih 5-10 godina zbog obje strane, zbog toga što farma industrija mora surađivati sa akademijom i mora prihvatiti određene regule društva, da ćemo moći više djelovati na pravednost i ono što je vrlo važno, solidarnost prema ljudima koji trebaju biti liječeni, a ne samo gledati na profit. I kad ja razgovaram o tome da surađujemo sa farma industrijom, mi nikada ne gledamo na naš profit. Mi gledamo na tome da profit farma industrije ne bude samo njihov, nego da bude dan društvu, jer mi kao akademski građani, mi djelujemo za dobrobit društva i nemamo vlastiti interes u tome. Tako da vjerujem da kroz te dvije suradnje ćemo postići bar nešto da se ta zdravstvena zaštita i da lijekovi koji se stvaraju ne budu toliko skupi. Profesore Đikiću, jedna pojava koja je zbilja primjetna, jako primjetna, a to je spuštanje ove dobne granice kada su u pitanju tumori, osobito oni koji su ranije ipak pogađali, možemo reći, stariju populaciju. Sada se te granice brišu i doista karcinomi ne biraju i sve više mlađi ljudi oboljevaju od te bolesti. Točno je, svi statistički podaci govore da je to jedno alarmantno stanje. Vi danas imate žene od 28-30 godina, to više nije izuzetak, a između 30-40 godina dosta značajan broj žena oboljeva od, na primjer, tumora dojke. A o tim tumorima znamo jako puno i znamo da smo uspjeli pokrenuti jednu revoluciju u liječenju i održavanju na životu žena ne par godina, nego desetke godina. Znači, imamo veliki uspjeh tamo, ali ono što je fascinantno je da uistinu način života, svi ti vanjski faktori koji postoje danas u našem životu, i ne samo to, nego i metode liječenja koje imamo, potiču to da su tumori duže ostaju, ali se i ranije pojavljuju zbog ovih promjena u našim okolinama. Tako da bi na tim temama se treba stvarno ozbiljno razgovarati. To nije samo jedna zdravstvena ili znanstvena tema, nego je to jedna psihološka, socijalna, društvena tema gdje moramo vidjeti zbog čega postoji toliki stres, odnosno toliki faktori iz vana koji utječu da se naš genom više
ne oslabi i ne, tumori se ne pojavljuju u 40 do 50 godina kao što je bilo prije 20 godina, nego između 20, 30, 40 godina danas. Prevencija je naravno tu igra vrlo važnu ulogu. Rano otkrivanje ove bolesti može spasiti život. Ne znam koliko pratite situaciju u Hrvatskoj i koliko smo mi uspješni u toj preventivi. Prevencija je jedna od najboljih projekata koje je Amerika napravila prije 30 godina na temelju preventivnih metoda ranog otkrivanja tumora sa metodama koje momentalno imamo, uspješniji smo nekoliko puta u potpunoj borbi protiv tumora. Znači da imamo potpuno preživljavanje i da ljudi ne umiru ako se rano ulove. I sad, ti sami projekti nisu jednostavni za ljude, za države u kojima taj sustav nije dobro organiziran. I jedna od žalosnih statističkih podataka u Hrvatskoj je da smo mi na dnu uspješnosti u borbi protiv tumora u Europskoj zajednici. Velikim dijelom zbog toga što ti preventivni projekti testiranja, na primjer, tumora debelog crijeva kod muškaraca koji je broj 1 po smrtnosti, preventivnog djelovanja tumora dojke ili tumora pluća. Tako da imamo sve te metode gdje možemo se testirati na vrijeme, ali zbog neorganiziranosti sustava i zbog na neki način slabosti razumijevanja, to većinom polazi od ljudi koji trebaju to detektirati i prezentirati ljudima. Ljudi jednostavno ne shvaćaju da sa malim preventivnim stvarima mogu spasiti svoj život ako na vrijeme otkriju pojavu tumora za koji ni ne znaju da imaju dugi niz godina, i tek kad se pojavi kao metastatski tumor, tada je vrlo teško ga liječiti. Ako ćemo preventivnim metodama to na vrijeme napraviti, imat ćemo puno veći uspjeh. Ja vjerujem da Hrvatska u toj fazi stvarno dosta slabo kotira. Hrvatski liječnici su, ja vjerujem, značajno vrlo uspješni i dobri u liječenju, ali je nažalost vrlo često im tu pacijenti dolaze u vrlo kasnim fazama. Tako i da je njihov uspjeh i njihove kvalitete se ne mogu adekvatno prezentirati kroz statističke podatke, i zbog svega toga zajedno je Hrvatska na dnu te liste uspješnosti u borbi protiv tumora. Da. Inače, vi ste za svoje znanstvene radove primili brojne nagrade i priznanja. Član ste primjerice Američke akademije znanosti i umjetnosti, ali ne možete postati članom HAZU-a. Jeste li u tom smislu odustali od Hrvatske? Ne, ja u Hrvatskoj ne djelujem zbog HAZU-a. HAZU je stvarno zadnja rupa na onoj sviralu. Ja u Hrvatskoj djelujem zbog toga da prenosim svoje znanje mladima, da surađujem sa svojim kolegama i da unapređujemo popularizaciju znanosti i edukaciju obrazovanja. U svem tome mene u Hrvatskoj ljudi i cijene, a na neki način ja i uživam u tom svom angažmanu, jer je to jedna obostrana izmjena pozitivne energije. Što se tiče same akademije, ja sam član mnogih akademija i stvarno sam ponosan na to. U svim akademijama radim na način otvorenosti, transparentnosti i svog vlastitog znanstvenog potencijala i znanja. I to stvarno uspješno radim i zato sam i tako primljen dosta dobro širom svijeta. Zašto Hrvatsku akademiju ne mogu jednostavno proći kroz određene izbore? To je više pitanje predsjedništva akademije nego članova akademije. Ja sam izrazito ponosan i zahvalan razredu prirodnih znanosti koji su prepoznali taj angažman i u Hrvatskoj i u svijetu. Oni su me predložili, izabrali, ja sam bio njihov kandidat. Nažalost, predsjedništvo je to odbilo, još uvijek nikome nisu objasnili, nije poznat razlog. Mene to jako puno ne dira, ja sam siguran da će se moji znanstveni uspjesi prepoznati i u Hrvatskoj, što su prepoznati u Njemačkoj. Tako da je pitanje samo vremena i to je jedno pitanje HAZU kojem treba na taj način odgovoriti zašto, koji su kriteriji, i ako bude sve transparentno, ja vjerujem da će sljedeći puta razred prirodnih znanosti imati još više argumenata, tako da predsjedništvo neće moći blokirati uspjeh znanosti i uspjeh znanstvenika. Profesore Đikiću, hvala vam puno na uključenju u Newsnet i naravno daljnji uspjeh vam želim u vašem radu. Hvala i vama. Već možda ovoga tjedna pacijenti neće moći obaviti uobičajene pretrage, krvnu sliku, rengen, magnetnu rezonancu,
jer sprema se štrajk i sestara i tehničara, laboranata, saniteta. Sve ih je okupio sindikat Zajedno, koji smatra da su zakinuti raspodjelom koeficijenata, na što upozoravaju još od veljače i zbog čega su njihove plaće i dalje preniske. Prošli tjedan nije uspjelo mirenje, pa je štrajk očito jedina opcija, jer se od njegove najave nije ništa promijenilo. Evo što je u pregledu dana o štrajku rekao voditelj odjela saniteta u sindikatu Zajedno, Vladimir Markuš. Pripreme za štrajk su u završnoj fazi, još se finaliziraju neke sitnice i u pitanju su dani. Eto. Što onda možemo računati da ovaj tjedan bi već moglo doći do... Pa gledajte, ne mogu vam sa sigurnošću točno reći, evo još sutra imamo neki sastanak gdje ćemo konkretno dogovoriti neke stvari, tako da ne bi izlazio preoranjeno van sa informacijom, pa da onda se ne bi to nekako krivo... Ovoga... Dobro, ali postoji li makar promjel šanse da se štrajk ne dogodi? Što bi trebalo poduzeti, odnosno ministar ili vlada ili premijer, da vi zaustavite svoju sindikalnu akciju? Pa to je vrlo jednostavna stvar. Mi moramo sada sjesti za stol. Ovo što smo mi bili na mirenju, to su mirenja koje moramo sprovesti po zakonu. Međutim, tu na mirenju su bili ljudi koji ne mogu o ničemu odlučiti. Ono što točno tražimo je, znači, izmjena i dopune navedene uredbe o koeficijentima, znači gdje su pojedine djelatnosti zakinute. Koje? To su djelatnost, znači, radioloških tehnologa, medicinsko-laboratorijske dijagnostike i vozača saniteta. I sad ću vam pokušati objasniti zašto. Uh-huh. Znači, mi smo po granskom kolektivnom ugovoru imali posebne uvjete rada koji su se vrednovali, znači, prema radnom mjestu su se vrednovali težina rada, složenost rada itd. Ti posebni uvjeti rada su se trebali implementirati u novi koeficijenat. Tu je došlo do anomalije. To nije dobro vrednovano. A posebno nije dobro vrednovano za te tri djelatnosti. Što se tiče pacijenata i hrvatskih građana, oni su najmanje krivi za ovakvu situaciju i uvijek je tako da se preko nekih leđa prelama ono što neko drugi skrivi, zgriješi, ali nije problem u tome da se tu možda pogriješilo. Problem u tome što to niko neće priznati i jednostavno oni to ignoriraju.